Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Za kormilom. Ovoga puta naš je gost, načelnik općine Martinska Ves, Stjepan Ivoš. Gospodine Ivoš, dobrodošli. Hvala i još bolje vas našao, vas i vaši gledatelji. Gospodine Ivoš, povod za evo, razgovor je skorašnji dan općine Martinska Ves, blagdan Svetog Martina. Obično razgovaramo uvijek tako godinu za godinom. S čime se možete pohvaliti, što je protekla godina donijela općini Martinska Ves? Pa mislim da je ova godina relativno bila dosta uspješna, uspješnija nego prošla, jer prošle godine, ako se dobro sjećate, one famozne mini reforme, porezne reforme od tadašnjeg predsjednika vlade Zorana Milanovića, gdje nas je jednostavno dovelo općine i gradove da nisu znali koliko će imati novaca, koliko se proračun bude punio i na koji način, pa smo svi mi štedjeli i pazili na svaku kunu, tako da neke projekte nismo realizirali prošle godine. Na sreću, evo, tih nešto novaca nam je ostalo, pa nam je ova godina bila puno uspješnija nego inače, tako da se evo, možemo pohvaliti da smo ove godine napravili dvije mrtvačnice na grobljima, uredili smo groblje, znači staze, asfaltirali smo staze na svim grobljima, trenutno se rade ulazna vrata na sva groblja od kovanog željeza, samo da ne mislite da radimo samo na grobljima, radili smo i ceste, znači napravili smo 5 nerazvrstanih cesta na području Strlečka i Martinske Vesi, sve ukupne dužine 840 metara. Isto tako govorili smo sa Sisačko-moslavačkom županijom ili bolje rečeno sa ŽUC-om, županijskom upravom za ceste, sufinanciranje županijskih cesta. Te ceste su, kao što im i ime govore, županijske, ali u takvom su stanju i mi smo jednostavno kao općina bili prisiljeni sufinancirati radove na obnovi tih cesta, s tim da nismo uspjeli napraviti sve što je potrebno i nadam se da ćemo iduće godine to nastaviti i završiti sve ceste na području općine. Ove godine izdvojili smo 1.334.000 kuna za investiciju obnove tih županijskih cesta, to je 7 km županijskih cesta, dionica kroz naselje Lijeva Tišina, odnosno Tišina Jedecka, kroz naselje Mahovo, kroz naselje Lijeva Martinska Ves i dionica od desne Martinske Vesi do desnog Trebarjeva. Ove tri dionice su gotove, a dionica desna Martinska Ves, desno Trebarjevo bit će gotova za jedno tjedan dan. Mi smo i obišli proteklih dana radove na tim cestama. Vidim da ljudima to puno znači. Na koncu evo, upravo su i radovi pri kraju na poljoprivredi. Kako je stanje poljoprivrede? Znam da je to jedna od osnovnih djelatnosti na ovom području. Ma gledajte, poljoprivreda na području općine Martinska Ves ima dvije priče. To je lijeva strana općine i desna strana općine. Lijeva strana općine je bila komasacija 83. napravljena i tamo se ljudi bave na većim površinama poljoprivredom, dok na desnoj strani nije bilo komasacije i dosta ima zaraslog zemljišta i manje se ljudi bave poljoprivredom. Ali može se reći da maltene ne postoji domaćinstvo koji se na neki način ne bavi poljoprivredom na području općine Martinska Ves. Bilo to profesionalno kao jedino zanimanje ili kao dodatno, a neki kao hobi. Tako da, velim, svi su uključeni u neku poljoprivrednu proizvodnju i mislim, evo, mi smo ove godine, koji svake godine mi obnavljamo te poljske puteve, izvezli smo preko 3000 kubika kamena na te poljske puteve i mislim da to jako puno znači upravo tim ljudima koji se bave poljoprivredom da bi mogli doći do svojih polja i da bi im donekle olakšali bavljenje tom poljoprivredom. Isto tako uveli smo sufinanciranje za ispitivanje analize tla i za osposobljavanje za korištenje pesticida. To je, faktički se sufinanciramo pola iznosa koliko to košta. To je za ispit za pesticide, to je 190 kuna, a za analizu tla je 150 kuna po uzorku, s tim da svaki korisnik može prijaviti 3 uzorka. Evo, nažalost, jako malo je zainteresiranih do sada za analizu tla, pa evo i ovim putem pozivam sve koji se bave, koji bi htjeli napraviti si analizu tla kako bi se poboljšali i strukturu tla i vidjeli što im treba, što ne, da se jave i da uzmu novac
taj koji je namijenjen za analizu tla. Što vam kao načelniku govori, evo recimo, taj slabiji interes? Je li to ona tradicionalna poljoprivreda, je li to manji broj mladih koji koriste nekakve suvremene metode u poljoprivredi? Pa imate ovi stari, vjerojatno je upravo to. Oni su stari, naučeni tradicionalno i njih to ne zanima. Imate ovi koji se bave ozbiljno poljoprivredom, jel? I njima to treba i oni to već rade i sami. Samo je problem kada jednostavno sad su u cajtnotu. Znate, ova godina je bila malo čudna vremenski, tako da berba soje, pšenice, kukuruza, još uvijek je kukuruza brdo, kukuruza je na polju, tako da jednostavno ljudi ne stignu napraviti ovo. Vjerojatno kad uberu te usjeve jesenske kukuruze i ostalo, da će onda malo više se povećati podnošanje zahtjeva za analizu tla. Kako je sa stočarstvom? Znamo da je područje općine Martinske Vesi, područje Hrvatskog Posavca. Kakve su brojke? Raste li broj uzgajivača Hrvatskog Posavca ovdje? Ne, broj uzgajivača pada, koji sve, jer jednostavno demografski smo mi depopulacijsko područje, koji maltene u cijeloj Hrvatskoj, tako da broj uzgajivača pada i pretežno su starački uzgajivači, s tim da čak broj konja, ako govorimo o konjima, čini mi se da ne pada tak puno, možda čak i raste. Broj krava se sveo na minimum, jer cijena mlijeka je takova da jako malo ljudi se uopće bavi mlijekarstvom. Ima ljudi koji imaju stoku kravatela, jel, na pašnjacima, i to donekle još funkcionira, ali mljekarstvo je zamrlo maltene na području općine Martinska Ves, a recimo dovoljno vam govori podatak da prije svako selo imalo barem jednu mljekaru, odnosno otkupnu stanicu za mlijeko. Jel? Sada te otkupne stanice funkcioniraju još u Desnom Trebarjevu, Mahovu i Setušu. Ne računajući one velike proizvođače koje imaju kod sebe u otkupnu stanicu, ali to ih je isto jako, jako malo. Ja. Kako onda vi vidite budućnost općine? Znam da je jedan od relevantnijih pokazatelja možda i broj djece u školi. Često smo znali o tom problemu razgovarati. Koliko je djece u ovoj središnjoj školi? Ovdje je trenutno 120 učenika i to je jako mali broj u odnosu kak je nekad bilo. Evo, baš jučer smo imali jedan intervju za jedne novine, pa je jedna gospođa koja je bila prije tajnica u školi iznijela podatak da je 62. ako sam dobro zapamtio, bilo 470 i nešto učenika znači u centralnoj školi u Martinskoj Vesi sa područnim školama koja je tad bila u Lijevoj Luci, Mahovu i Željezno. Sad su i Lijeva Luka i Željezno zatvoreni, svi idu ovdje u Martinsku Ves, ispalo je na 120. Nije to ništa specifično, to je, velim, dešava se u cijeloj Hrvatskoj, to se dešava u Sisku, eventualno možda Zagreb i možda Split, donekle još zadržavaju broj djece, ali svi ostali su u strahovitom padu, pa tako i mi. Unatoč tome, možda i baš zbog toga, vi evo i ste odredili određenu pomoć za učenike osnovne škole prvog razreda ili tako, i za studente vaše. Koliko imate studenata, jesu li ta sredstva njima dobrodošla? Pa gledajte, u svakom slučaju su im dobrodošla. Mi smo još prošle godine uveli te jednokratne pomoći za studente, imali smo ih 40-ak prošle godine, a ove godine smo te pomoći proširili, odnosno broj korisnika smo povećali na način da smo to predvidjeli za osnovnu školsku djecu i srednju školsku djecu. Tako da išli smo za osnovnu školu i srednju školu praktično pomoć vezati za iznos cijene knjiga. Pa smo, znači svaka, negdje pola cijene knjiga iznosi ta pomoć. Tako da prvi, četvrti razred ima 400 kuna iznos pomoći, 5. do 8. 700 kuna, srednja škola 1000, a studenti 2000 kuna, znači po korisniku. S tim da moraju biti studenti redovni studenti i moraju biti s prebivalištem na području općine Martinska Ves.
Jeste li s njima u kontaktu? Evo kako oni vide svoju budućnost, misli li se netko od njih vratiti i na koncu što studiraju, koje su vama struke možda ovdje i potrebne? A gledajte, na području općine Marinska Ves nema nekih zaposlenja koje bi ti ljudi mogli raditi. Mm. Znate, mi imamo ovdje na području dvije pilane, jedna koja malo više zapošljava nekih 60-ak ljudi, ima firma Detines koja se bavi eksplozivima i to. I ovo ostalo su građevinskih par obrtnika, jel, i trgovine. Tako da svi oni koji završavaju, a fakulteti su, znate, to vam ide od elektrotehnike, građevine, kulturne neke škole i takve. Tako da teško da ovdje mogu na području općine Martinska Ves naći svoj posao. Ali nikad na području općine se ni nije tražio posao. Znači su ljudi uvijek, pa i sada, radili ili u Sisku, ili u Ivaniću, ili u Zagrebu. Jer Martinska Ves je smještena, malte ne, na istoj udaljenosti između Siska i Ivanića. I tako da su ljudi, i kad su odlazili, što je bilo jedan period tamo 70. godina, iseljavanje s područja općine, puno ljudi je završilo u Ivaniću i u Zagrebu. Znate, jer to je relativno blizu i ja vjerujem i to je neminovnost da će i sad ljudi raditi. Nije problem gdje ljudi rade, problem je gdje stanuju. Znate, bilo je onaj period kad se željezari radili pa su dobijali stanove u željezari, svi su išli u grad i mislim da je to uništilo sela. Za razliku od nas, u Njemačkoj imate i normalna situacija da ljudi žive tam gdje su i rođeni ili negdje drugdje, u nekom selu, i da putuju na posao i do 70 km. Recimo, moja mama je, moji su roditelji u Njemačkoj, i moja mama vam je radila u jednoj firmi koja je bila nekih 70 km udaljena od mjesta njezinog stanovanja. I to je bio normalan put. Ja sam kao student radio isto tam par mjeseci, jel? Jednostavno imate ono, podzemna željeznica, S-Bahn, i dođete do svog radnog mjesta, nakon toga se vratite i taj put vam traje vuru vremena, to se naučite. Ni ne osjetite da putujete tim S-Bahnom, jer čim dođete, zaspite. Jel? I tako da, mislim, kod nas je malo drugačije bila, jer jednostavno su ljudi tražili da im posao dođe do kuće. Mislim da je to prošla vremena i da toga više neće biti. Tako da u Martinskoj Vesi ne vjerujem da će se nešto tak veliki pogoni otvoriti da bi ti koji završe fakultete mogli raditi, ali velim, bilo bi lijepo da ostanu ovdje živjeti, rade u Sisku, Ivaniću, Zagrebu, gdje već rade. Evo do Siska je 15-20 minuta lagane vožnje, ajmo reći sada i saniranom prometnicom koja nije u tako lošem stanju, međutim što je s onom prema Ivaniću, ona je u lošem stanju, a gusto promete? Pa to sam vam već rekao, da. Mi smo ove godine izdvojili 1.334.000 kuna za financiranje, odnosno sufinanciranje obnove 7 km cesta. Išli smo nekim redoslijedom, pošto je pred par godina obnovljena cesta između Siska i Martinska Vesi po desnoj strani, ove godine smo to napravili po lijevoj strani. Zato smo išli Tišinu Erdetsku, Mahovo, Martinsku Ves i nastavili smo od desne Martinske Vesi prema desnom Trebarjevu. Da su ostale ceste dobre, nisu. Da pače lijeva luka, recimo, pa jezero prema Zagrebu, odnosno prema Velikoj Gorici, Čiče, su u takvom stanju da su malte neprohodne. Ali jednostavno nismo imali niti mi, a čak manje bil problem u nama koliko u Žucu, jer oni nisu imali novaca da bi se obnovilo sve. S tim da velim, evo, nadam se da će Žuc iduće godine naći sredstva i da ćemo nastaviti to, pa ćemo riješiti i lijevu luku i ovu cestu prema jezeru, odnosno prema Velikoj Gorici. Pretpostavljam da je to za vas bio veliki iznos, milijon i 300 nešto tisuća kuna, doduše 50% dao je toliko i Žuc. Sami ste mi rekli u jednom razgovoru, na neki način ste i prisiljeni bili to potpisati, bez obzira, normalno, to vama i mještanima puno znači. Kakva je inače suradnja sa Žucom? Znam da ste najavili i da ćete još nekakve projekte probati zajednički riješiti prema Boku Palonječkom. Mi imamo jedan, moram reći, za sada džentlemenski dogovor, nema ništa na papiru, da bi se obnovila, odnosno proširila cesta prema Boku i prema Strlječkom. S tim da bi ove godine išlo samo proširenje, a na godinu bi onda nastavili i s obnovom. Jel? To je
načelno dogovoreno, ali još uvijek konkretno ništa nismo pismeno napravili i mi smo u općini u proračunu predvidjeli sredstva za, te, za to proširenje. Nadam se da će to i žuti, da ćemo to ove godine riješiti. A što se tiče, bili smo prisiljeni. To sam ja već više puta rekao da, da jednostavno smo bili prisiljeni zbog toga jer su ceste bile u tako lošem stanju da više niste mogli, ko sad u lijevoj luci. Ona, ona je tak derutna da je, da je problem opasnosti uopće prometovati po njoj. Jel? I jednostavno morate nešto poduzeti bez obzira kad to nije vaša cesta. To je u ingerenciji ŽUC-a i oni bi trebali voditi računa od toga, ali svjesni smo da oni jednostavno imaju toliko količinu novaca da su nemoguće to napraviti. Nisu to oni krivi, to su neki nasljeđeni problemi, a i zakonski su po meni krivo riješeno financiranje ŽUC-a, jer dok se to ne promijeni, jednostavno prisiljeni smo i mi sudjelovati u tom sufinanciranju. Na kraju krajeva to koriste naši ljudi. To koriste ljudi, evo sad bi se možda i osvrnula na najavu možda nekakvog smanjenja broja općina. Po vama, je li to opravdano, je li to realno i što u stvari općina znači za ljude na ovom području? A gledajte, ta priča o smanjenju broja općina, gradova, županija, centralizaciji ili decentralizaciji, to počinje uvijek priča kad su izbori za sabor, za parlament, jel? I onda se pojedine stranke pokušavaju dodvoriti biračima kako će se nešto uštediti, pa će ljudima biti bolje. Neće biti bolje ljudima ništa, ništa se neće uštedjeti, jer vi ako ukinute općinu, može se uštedjeti na način da se ništa ne radi. Znate, ja mogu reći za Martinsku vez, mi smo bili u raznim povijesnim periodima i samostalna općina ili u sastavu tadašnje zajednice općine Sisak, jel? Ali svi oni koji se toga sjećaju znaju da sve kad je napravljeno u Martinskoj vesi je napravljeno kad je Martinska ves bila općina ili u nekim ekscesnim periodima. Ne znam, 71. je napravljena asfalt do Martinske vesi po desnoj strani, zato jer je bilo 71. Zna se što je bilo 71. Jel? 91. je otvorena škola, nova škola u osnovnoj školi. Zašto? Nikad ju ne bi napravili da nije bilo 91. jer se htjelo odustati. To je bio onaj plan, Mađarićev plan, jel, zaboravio sam razvoja Siska. I ona je bila u planu, ali tam 90. godina htjelo se odustati jer nije bilo dosta novaca. I da nije bilo 91. osamostaljenja Hrvatske i to, vjerojatno bi se od toga odustalo. Jednostavno, a kad je općina bila, na kraju kraja ova zgrada tu kraj središta općine, isto je napravljena kad je bila općina. Vi kao općina Martinska vez se sastoji od 16 naselja. Sva su to naselja po 200, 300, 400 stanovnika. Kad ste vi u jednom velikom gradu, vi imate jako malu mogućnost da utječete na neke novčane tijekove ili na neke radove. Na kraju krajeva radio sam u gradu Sisku, pa znam kako to izgleda u gradu Sisku. Kaj je i razumljivo, normalno da se uvijek radi tamo gdje je više ljudi. I nećete sad ići raditi u neko selo gdje ima 200 stanovnika, cestu ili bilo koji objekat, a imate u gradu neki dio koji ima 10 puta više stanovnika, a isto ima i potrebe koji je ovdje. Jer svi imaju potrebe, samo je pitanje prioriteta gdje će se kaj napraviti. Tako da ja mislim da nije dobro okrupnjavanje tih jedinica lokalne samouprave, to je jedno. Drugo, ušteda će biti nikakva ili eventualno minimalna, jer postoji podatak, vele da je od 100 kuna koje dolaze financijski, znači koje su kolaju u Republici Hrvatskoj, 90 i nešto kuna odlazi u centralnu državu. Od tih, ja mislim da je 8 kuna, koliko li, što dolazi u lokalnu samoupravu, 5 vam uzima grad Zagreb. E sad vi možete se zamisliti koliko bi mi uštedjeli da ukinemo sve općine, da se ništa na tim općinama ne radi, jel? Uzeli bi, znači uštedjeli bi 3%.
ali nešto se mora, tu cestu morate napraviti, bila općina ili ne. Mrtvačnicu morate napraviti, bila općina ili ne. Samo je pitanje da li će se napraviti, a eventualno vi da ukinete općine možete uštediti na plaći načelnika. I koliko imate vi zaposlenih stvarno? Ali i ti zaposleni, ali i ti zaposleni moraju, znate, onaj posao, taj komunalni redar mora biti ili neko mora raditi. Da li to bude Marko iz Martinske Vesi ili Janko iz grada Siska, svejedno je, neko taj posao mora raditi. Eventualno možete uštediti, znači, na vijeću, naknadama vijećnicima koje su minimalne, jel? I plaće načelnika, zamjenika načelnika, evo, to je to kaj možete uštediti. U principu, omjer uštede i nekakve dobrobiti nije baš jednak. Načelniče, evo, dakle, počeli smo sa danom općine i onim što ste radili protekle godine, završilo bi nekako s danom općine. Sveti Martin biskup bit će veselo ovdje u Martinskoj Vesi ovoga vikenda, bit će i svečana sjednica općinskog vijeća i svečanost kako već pratimo tog 11. studenoga. Nagrade općine, uvijek za dan općine dodjeljujete nagrade, tko su dobitnici ove godine? Pa sam dan općine, 11.11., već tradicionalno se obilježava maltene na isti način. Znači, to je sjećanje na poginule branitelje, nakon toga misa u crkvi Svetog Martina biskupa i nakon toga svečana sjednica. Ove godine smo dodali još i nedjelju, 13.11., moram reći na inicijativu udruga s područja općine Martinska Ves, koje imaju jednostavno potrebu. Svi oni imaju, ne znam, kod nas imaju dvije udruge mažoretkinja, ima KUD, imaju troji tamburaši, jel? I jednostavno svi oni ponekad imaju svoje nastupe, svoje koncerte, jel? Sad se došlo na ideju da bi se objedinilo jednim koncertom i to će biti 13.11. u 6 sati na večer, će biti koncert svih udruga koje imaju neki scenski nastup, jel? S područja općine Martinska Ves. I bit će predstavljene knjige Marice Stanković, Dva brata, dva Hrvata, koja je bila već predstavljena u Sisku, jel? A ovim ćemo predstaviti i na području općine Martinska Ves. A što se tiče godišnjih nagrada, godišnju nagradu na području gospodarstva ove godine će dobiti komunalni servisi Marčec, odnosno su dobili, samo će im biti dodijeljena. Na području poljoprivrede to je OPG Tumpak Zlatko, na području kulture upravo već spomenuta Marica Stanković koja je napisala slikovnicu, knjigu Dva brata, dva Hrvata. Na području vatrogastva to je ženska B ekipa DVD-a Desno Trebarjevo koji su evo, osvojili nedavno prvo mjesto na državnom prvenstvu i za nagradu za životno djelo dobit će doktorica Katica Pavušek Bakran, odnosno Bakran Pavušek. Da. Načelniče, evo, pretpostavljam da ćete pozvati se svoje mještane da se pridruže ovom svečanom koncertu u nedjelju. Mi vam evo, želimo isto tako da dan općine, blagdan Svetog Martina, vašeg zaštitnika općinskog, protekne onako kako to zna biti ovdje u Martinskoj Vesi, koja evo i sve češće možda nekako turističko odredište. Pratili smo cijeli niz događanja koja su se događala evo i ove godine u tom smislu. Hvala, moram još napomenuti, to sam zaboravio, pored koncerta, prije koncerta je natjecanje, imate dvije vrste udruga, oni koji imaju neke scenski nastupi, koji znaju pjevati, svirati, plesati, a imate one koji to ne znaju. Ili mi mislimo da ne znaju, jel? Ali bave se nečim drugim. To su lovci, ribolovci, ima udruga branitelja i oni će imati natjecanje u kuhanju gulaša. Oni će ove godine imati natjecanje u kuhanju gulaša i taj gulaš će se podijeliti ljudima koji budu prisutni na ovom koncertu i onima koji budu išli poslije svete mise, znači iz mise, odnosno iz crkve. Znači vrijedi doći u nedjelju. Vrijedi doći, evo ja sve pozivam da budu prisutni i da se proveselimo i da jednostavno proslavimo blagdan Svetog Martina na način kako to treba. Načelniče, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Evo, u osobno ime i u ime Mreža TV želimo vam sretan blagdan i dan općine. A vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i lijepi pozdrav do sljedeće prigode. Hvala vam.